Na temelju sporazuma o bilateralnoj pomoći graničnoj policiji BiH u opremi i obuci sa Saveznom policijom Njemačke, graničnoj policiji BiH donirana je oprema za međunarodni granični prijelaz Šamac u vrijednosti od 130.000 maraka i 40 čitača dokumenata za ostale granične prijelaze u vrijednosti od oko 100.000 maraka. Njemački veleposlanik u Bosni i Hercegovini je opremu predao ravnatelju granične policije BiH, a u prigodnom obraćanju je podvukao kako je od osnivanja granične policije vlada Njemačke donirala opreme u vrijednosti više od 7 milijuna maraka, te je financirala programe obuke. Velika mi je čast biti ovdje i predati ovu pomoć u opremi, posebno graničnom prijelazu koji je bio pogođen poplavom. No na sreću nije riječ samo o jednoj donaciji, jednom događaju. Mi imamo jako dobru suradnju s graničnom policijom BiH i u proteklom razdoblju je puno novca došlo u graničnu policiju, ali smo imali i programe obuke. Realizirali smo ih 72. Ravnatelj granične policije Bosne i Hercegovine Zoran Galić je uz zahvalnost njemačkoj vladi i saveznoj policiji Njemačke istaknuo kako su poslije poplava snimili stanje na graničnom prijelazu Šamac i odlučili nešto konkretno poduzeti, jer nije se moglo čekati na obnovu toga prijelaza. Za njegovu sanaciju, naime, zadužena je uprava za neizravno oporozivanje BiH. Kad oni išli sanirati tu štetu, prošao bi jedan izvjesni vremenski interval ili period od možda 5-6 i više mjeseci, jer bi se trebalo raspisivati natječaj, tender, pa onda i odgovarajući ponuđač koji bi eventualno zadovoljio sve kriterije i propozicije i koji bi prošao na taj natječaj mogao opremiti taj granični prelaz. Znate šta to znači za graničnu policiju Bosne i Hercegovine, za samu državu Bosnu i Hercegovinu, a i za svakodnevno, ispričavam se, naše vršenje poslova i zadaća na tom dijelu naše zemlje. S tim u vezi kontaktirali smo nekoliko subjekata, ali prvi oni koji su javili za pomoć kao i uvijek kad treba konkretno, direktno izići u susret i pomoć kad je najpotrebnije, to je njemačka država, njemačka vlada preko svog oficira za vezu, gospodina Ringa Kudza. Popisali smo sve ono što nam je neophodno u vršenju naših svakodnevnih zadaća gore na terenu, sve to fino proslijeđeno prema Saveznoj policiji Republike Njemačke, odnosno njemačkoj vladi, i znaš koliko smo čekali na odgovor? Ni tri dana nakon što smo uputili zahtjev. Ni tri dana. Dobili smo potvrdno da sve ono što nam je neophodno u smislu profesionalnog vršenja poslova i zadaća na tom dijelu graničnog prelaza, na tom dijelu države Bosne i Hercegovine, izišli su nam u susret. Njemački veleposlanik u Bosni i Hercegovini Helbach je posebno podvukao kako bi Njemačka željela imati još takvih partnera u Bosni i Hercegovini poput granične policije, jer Europskoj uniji i Njemačkoj je stalo da se Bosna i Hercegovina još jače približi Europskoj uniji.